I pozdrav, danas ću vam pokazati kako se šminkaju djevojke sa fejsa. Da, znači one prije izlaska u grad moraju se dobro našminkati kako se ne bi vidjele te ružne fleke na licu. Da. Znači prvo ćemo krenuti sa karmirom. Znači uzmu karmir i kako ga stavljaju, nastavljaju kako normalne žene nego one lako ga stavljaju. Razumijete, znači one se moraju dobro našminkati kako se ne bi to skontalo na njihovim usnama. Razumijete. Znači, evo. Ovako se na početak šminkaju, odnosno stavljaju karmir. Dalje uzmu četku i uzmu crvenu boju i dalje što radi. Dalje uzmu ovo i stavljaju na oči, odnosno iznad očiju. Dobro. Onda uzmu ovo. I razumijete, sad one ovo stavljaju da bi bile lijepe u gradu, da bi ih neko primijetio. Znači, otprilike to je nešto ovako, razumijete. Pardon, i ovo sam zaboravio. I ovako izgledaju cure koje se spremaju da idu u subotu u gradu kafić, to su pretežno te seljanke sa fejsa koje se slikaju raznim pozama, pretežno na duckface. Baš sam seksi. To je bilo to za ovu epizodu. Lajkujte, šerujte, subscribeujte, veliki pozdrav za sve.